Vjeruješ li, rodila djete, ono starije dođoše i dočaram sve kad krave, ja ošla da povežim. Ba, vola i bije krave. Pa onda daj da jedim, pa nađi mu da jedim. A ja si djete rodila, prije 10 minuta. Nemoj zeza. Ali ovoga mi njiveta. Moja mi, pa to... E, to još nisam u životu čuo, eto, evo i to da čujemo se. Nisam ni sata, nikad legla, vjeruje se da sata, nikad legla. Boga mi nisam. Jesu odmekle jufke? Jesu odmekle. Jel ih ovdje razlačiš na ovom stolču? Jes, Boga mi. Joj, tebi... Jeste. Sad ću ja to. A i ovo je nešto ko sinija, moderna. To je sto. Pa sto, rekla, ko sinica. Ja. Nemoj sinje, ja hiljala, ne verala. Prodajne, eto, svi dobiše ove bogati. Znaš, u kuću kad je ovo... Donacije? Donacije. A ti nisi? A meni, sine, meni trebala i moja kuća izgorala. Ne dadoše meni bila u Sarajevu i ne dadoše nijeksara. Ovo je sve, ja podgoj kravu, podgoj tele, prodaj tri sam vola, tri para volova sam podigni, pa sam prodavala ovu kuću pravila. Nikom živim nije dao eksera. Aferim? Boga mi nije, sine, niko. Eto. I šta ću, patila se, deverala. On voli vod kad je rođen. I eto. Eto, Boga mi umrije, šta ću, Božije preći. Nego meni, i eto. Šta ja mogu? Mino, koliko si pita napravila u životu? E, moj sine, moj, za jedno ljeto koliko sam, eto kad je košavina ovako i to se ne mora ni prebrojati. Hajde, hoćemo reći ovako, ako si za jedno ljeto 100... Jesam vala i viši. Jesi i 200, jel' ve? Ej. Koliko onda za 60 ljeta? E, moj sino. Puno. Ja. Puno si ti usta nahranila. Jesam, Boga mi. I radnika i... Jesam. I djece i... I djeverova i jetrva i sve kraj. Ja. Jeste dugo živili u zajednici? Sve kraj ste... 58 godina. Zajedno smo živjeli. Ja i Behagli. Ja, ti i čovjek, ja. A rekao sa svekrom i svekrvom jeste bili u kući? Svekru nisam našla, svekrva mi je umrla. A, žao mi je. Prije 48. Puklo joj crijevo i... No ja. I onaj bogati nije mogla onda iza rata, nije bilo doktora da je spasi. Snimao sam ja jednu Nanu koja kaže kad se udala nju je svekrva naučila pite praviti. Pa ja sam svoju dadu. Jesi, jel' ve? Jesam, u najmlađu. Ja. Svoju dadu, ti s nju prisvojila, tvoja dada? Ja, ona je dobra, bako, nije loša. Prisvojila si, dobra ti dada? Dobra za mene. Je, to, a lijepo i to čudba da postoji snaha i svekrva da se... Ona meni uzima i maze za nogu, uzima i lijekove i ona sve se brine za mene. Svaka joj čast, aferim. Uzima i haljinku na meni. A ti nemaš curica svojih? Nema. Pa zato si ti nju usvojila? Ja. Prisvojila, pardon. Ovo je za najmlađijom sinom. Aha, pa ja me zimac. Ja. Ti ovdje budeš čitavu godinu? Čitavu godinu. I ljeto i zimu? I ljeto i zimu. Boga mi, pa nije lako ovdje, visoko je. Nije to visoko, ali sad nema ni kluski naroda, pa nakon je obično prije je bilo, Boga mi, preko 48 kuća. Bilo puno? Narod je pomrije. Pa nemate vi djece u selu sad? Nima, nanamo. Mala Azra. Snimio sam je. Čuva ovce. Jel? E nema samo ona. Nema. Ona je ovdje, kaže, sad u selu šef. Ja. Najveći šef. Ja. Mala Azra. Jeste. Evo da hoće Azra vidjet kako se pravi pitanek. Doduše zna u nje mati. No, njegova majka, pa će i naučiti. Zna. Pa ja. Koji tebe tvoja? Koji meni je moja bogame. Gdje mi kaže, jesu... Stvari, ovako, Mino, jesu tvoji roditelji zapamtili godine tvoje? Nije to, pa eto, babo mi je bio i uzorak živa. Majka mi je nekako umrla, čini na jednu godinu, prije nešto će se zarati. 90-ti? Ja. Da. A babo mi je, boga mi je bilo ono kad je po mojim ono najviše pucalo ne granate i ono. Ba koliko imao godina babo? Boga mi je bilo njemu hamar 90. Oba mašala, pa eto na koga si ti onda? Ja. Da ja. Jesu sestre zapamtile godine lijepe? Ha? Jesu tvoje sestre zapamtile godine? Pa ja ima, ona mi je... Tima mi je 39 koji ga hadla. Starija od tebe? Jeste, umrla mi je. A, joj, ja mislio živa. Nije. A, bogati. Ali ja do dvije, do tri, kako godine majka rodila, pa onda ona opet do 2 godine, pa ajkona je do 3 godine. Aha, tako ste sve... Ja izrodila. Glava do glavi. Ja, eto, tako. I eto se umreo i on je čovjek, eto, zimus. O, jes mi žao. Ove mi najmlađe. Umro i ove starije, baš eto, ostale smo sve 4, bez ljudi udovice. Eto. Bili vam dobri ljudi, nisu vas sikirali? Dobri. Da mi ne bio dobar, sad ću ne može. Kako ste se upoznali vas dvoje? Niste blizu? Na Teferićima. Na Teferiću otiđi, na Teferiću, ono prije bilo Teferića. Znaš? Znam, čujem, slušam te priče, da. I onaj, bogati, upoznali se i eto. Maša Amino, bogata ti ova pita. Ja se. Ozbiljno. Ja naučio sad ove moderne pite pa se ušpara. Razvuče se ovaj sir. Ovo sve što si ti stavila ovdje na čitavu pitu. Nije vada. A vidi metode u Mine. I ovo nisam Mino još vidio. Ovo je seljačka. Seljačka sirnica. Jo sirnica, kako zovete? Sirnica. Seljačka sirnica. Vidiš to je ovo dobro. Eto. Tako je to. E moja Mino šta ja neću sve jel da biti u životu. Ovo još nisam vidio ovako upravljenje pite. Eto vidi sad jedna. Kud dobro, kud je napuni sirom, kud je ovako stručno smota. Ja. Napravi od nje pravu ovo. Ja. Zanimljivo. Boga mi se sine. Kako se, sad ova pita što se ovako smotala, kako se ispeče? Jel se lakše ispeče ona? Ima se ispeče. Ne praviš one zvrkove mali? Ne, mogu i to, ali neću ja ovako. Pečačam ne. Mogu i to tako, ali... Ja ne znam, Muhamede moj, jel kod tebi, jel tebi ovo neobično ili tebi ovo normalno ovako? Znači svakodnevno, jer meni je drugačije nego kod nas žene što pravi. Žene, znam ja i na čaršafu je. Drugačije na čaršafu mi je majka. Jel tako? I drugačije mota, jel da? Drugačije mota, jesam. A ja. Ovo je Mina trebala patentirati. Ovo je Minina pita definitivno. Originalna. Nije iz ustiprače, jel da Mina, nego... Isprače. Isprače, bravo. Naučio sam. Naučio sam i ja. Nije ustiprače. Prača. Ja, imala sam boga i momaka, mogla sam otići. Duj Mino. I to kažu Sarajeva, ali eto sudbina tada ovdje dođi. Nemoj Mino, pa čekat ćete tam na onom svijetu tvoj. Pa hoćemo. Nemoj sašta govoriti. Kažu da se sastanu duše tamo. A zna on, jel de? Zna on da ste imala momaka. Ja kao tad se toliko... Jesmo na Teferču rekla tako? Godina živjela, nisam. Ovdje je o meni sine krenuo doktoru i vozi kad se spremio da ga vuče sin. Kaže, Allah manet minor, manet, reko, haj Boga ti behadle, reko, ako te reko okrenu bolnicu, hajde, reko, naj, Boga ti, pa ću ja devirat malo. A štala bila puna, je li? Otišao tamo i odmah brže bolje u vojnu bolnicu i udarili mu kateter. I oteglio, drugu već je treću umro. Žao mi. Kada vika u pola tri me zovu Sarajeva umro. Eto. Šute. Bilo mu valjda prestatana. A eto, lijepe godine ste bili zajedno. Da mu ne ubiju valjbu, je to njemu bilo, taj kateter teglio, nije šala. Nije bio šala, je? Ne. A nije smio. Nije sine smio. A jel se čuvao? Pa, jel se čuvao. Jel se pazio kad jedi, kad... No dobro, što se tiče jela, on je jeo fino i nije bilo leta. Ali mislim, onako je volio masno, je volio... Pa i nije to tako. Nije, jel da? Nije, Boga. Ali eto. Jes čuo, ako nije se ispred zebu. Ozebu. A ja. Ozebu. Čuo kravu, čuo ovce, et. Ma da. A ja. Et. Boga mi jeste. Boga mi sine jeste. Svašta je od tebe nauči. I praća gdje je. Boga mi... Pa praćaju. Bila je, kažu, prije šeher praća. Šeher praća? Ja, pa eto, onda ovoga rata izgoralo, sve pogoralo. A, kad su Njemci bili, švade, švade. I onda ima i pa dobra je praća. Pravo je praća dobra. A možda su oni iz usti prače htjeli da naprave ime isto prača pa pogriješili. Umjesto isto prača... Prača dolje se uljeva, bogati, prača rijeka. Da, prača rijeka. Pa ona se uljeva... Ušće. Udrinu. Ja, ušće rijeke, znam šta govoriš. Ušće prači. Tako je. Ja. Jeste. Gdje nabavljaš sad sir? Nemaš svoje krave? Imam, Boga mi, kravu, evo vidiš. Pa ona je tebe razumije da sve rasprodala. Pa je prodala sam svoju kravu, ali uzeo zijad. Aha, sir. Dobro. Ja. Znači to je domaći sir, tvoj. Moj, ja to sirim. Joj, moja vino, pa to. Znači ovo je prava, stvarno Minina pita, nije samo jufka. Sve je tvoj proizvod. Jeste. Jedna krava, jel? Jedna. Ja, pa brineš se ti o konje ili sve sin? Pa ja, sine, brinem se. Muzem i je tako to. Eto. Dobro si kad možeš, kad te još služi snaga. Ja. Hvala Bogu. Jeste. Služi. A i pamet služi. Jela, sine. Ima. Istina. Moja Mino, meni se čini taj tepsija ispekla 1000 pita. Ej, više nema broja. Ja mislim da je najslađa pita iz te tepsije. A ja. Nego iz nove. Jeste. Boga mi još ovo časom da turimo šporet. Ma da. Čuo se tamo napolju šporet, nešto je bilo gore kuhalo. Evo da. Ja silila, pa unijela lonac. Aha, da se otkuha, jel? Ucrila, pa unijela lonac u špajs. Ja moći nema. Te vera, insan svašta. Tačeš kad sudaš. Imaš djecu i moraš raditi, moraš podgajati djecu. Džaba. Rašovačine. A prije i to, kaže žene, nisu išle u bolnicu kad djeca dođu? Nisam nikad. A, ozbiljno? Odla svetra i sve kod kuće. Jesi imala pomoć? Ja, bila, Bogom, tava, dvome. Bila babica neka? Vamo je bila jedna stara biba. Ona je bila mi onome najstarije. Aha. Zijadu. A ja sam onom dvome. Ozbiljno? Rodila i okupala i svedala pupak i sve. Moja mila, nisi imala ni svekrve ni materi. A nisam, sina. Da. Upračim majka bila samo ja ovde. A svekru nisi zapamtila? Nisam je ni zapamtila. Moja mila, aferi. Ja. Potom ima, ja ne znam sad ove žene. Idu pa leže, čuvaju trudnoću. Što se nasmijala? Što sam se nasmijala? Evo što sam se nasmijala. Vjeruješ li, rodila djeta, no starije dođoše i dočaram sve ka krave, ja ušla da povežim. Ba, vola i bije krave. Pa onda daj da jedim, nađi mu da jedim. A ja sam djete rodila, prije 10 minuta. Nemoj zezar. Ovoga mi njiveta. Moja mi, pa to... E, to još nisam u životu čuo. Evo, i to da očujemo. Nisam ni sata, nikad legla. 10 minuta nakon što se porodila, pitu je pravila. Boga mi nisam. Moja mino. Ja. Ni sata, daj da jedim, moraš mu naći svekru da jedi. Ja. Džaba što dvijete plači? Džaba nije što plače, u bešiku ga turla. Da prosim, boli me stomak. A on nije ni vidio možda dijeta. On nije ni vidio dijete. Svekar. Nis vidio, znao, vidi ti ga ono plaći. Aha. Jaj. A ono, kako kažu, ono prije bio šer. Ja. Jel ti bio dobar svekar, ovako? Svekar? Ja, jel bio dobar u životu? Jel' bio strog, jel' bio... Je, brate, šuti, ne do Bog nikom je. Ozbiljno? Boga mi. Izdeverala se. Izdeverala sam leta. A vidim, znaš zašto to pitan? Zato što dosta snaha uvijek hvalila svekra. Ja. Rijetko je koja snaha se posvađala sa svekrom. Ne, Boga, on je pobjegla, nisu ga štjela nijedna. A ti si ga istrpila? Ja sam trpila. Kako mi je da mi je. Kaže mi čovjek. Ja se jednom našalila, moj sine, rekao, pa jebem mu majku, rekao, ima 3 snahe, rekao, pa da uzmu makar po hertu, da odvarim dušu. Kaže mi čovjek, kaže, Mino, kaže, ako ti je teško, kaže, evo ti pare, idi svom Rami. A moj babo, kaže, neće odmeni. Ko je Ramo bio? Pa moj babo. A tvoj babo je bio Ramo. Idi, kaže, svom Rami. Ja. I šta ćeš na 3 djece, gdje ću ostaviti djecu, nema koliko ga ću ostaviti. Ja. Evo domaćici, ovo da vidite da može se i kaškom rezati jufka. More onaj bogati. Boga mi Mina i kaškom sreza jufku ko nože. Ja. Ko žilet. Sine. Moraš trpiti kako je daje. Koliko je, kako ti je dati je. Nema ti drugačije, ovdje. Nema Boga mi sina. Džaba. Mi tada ti kahu ispečimo, sad ćemo mi kahu pristaviti. Mira, nemoj radi nas. Nemoj radi nas. To sina. Nemoj. Iskreno trekne i pili smo, a i hoćemo još druge ljude da posjetimo, druge priče da snimimo. Još malo dugme ulja. Aha, fali ti zejtina. Ja. Mino, ne šparaš sir. Evo vidim, ne štediš ni na zejtinu. Jo, brate Boga. Imaju djeca kada vuku drva i pojedu pitu da isijeku sva drva odmah. Čini mi se, bit će ceplje one... Sije Boga mi sine. E, tu ime da snimim ovo peć tamo. Djela. Djela sine. Eto mene. Eto. Djela. Opa. Ja. Evo, dajmo se. Usulimo i nema bugme. trebali su doći dosta. S čime su otišli? Traktorom? Ja. Pa možda ga tovare punog. Evo vidiš. Bila magla? Evo. Ja sam naložim. Imao vatre? Tutula mi se gotovo. Ugasla? Gotovo mi se tutula. O, moja Mino, da smo znali Muhameda poslat nek naloži, jel de? Ja. Eto sine. Neće u tu zapalčicu. Boga ne. Jesu drva suha? Jesu. Sada će pita se ispeć za 5 minuta. Pa de to se tako kaže? Ja. Ehe, znači su. Duga ti ceplja, hama? Aha. Ehe. Ehe. Mino. Odosmo Mustafi. Allah imanet. Ako budemo stigli da vidimo kako je pita ispečena od Mustafe, snimit ćemo. Rodila ga majka, milosna, zlato moje. Allah imanet. Allah imanet. I živa i zdrava. Ajde ti da bude zdrav i živ sin, ako Bog da budete. Da znaš da si me raspoložila. Ja neka sam. Nisam dugo imao ovako Nenu koja lijepo priča. Ja. Dobro si ime. Svaka ti čast. I ti si dobar, znati Allah danes zdravlje. Mino. Allah imanet, hvala ti da si živa i zdrava. I ti meni, ako Bog da bude zdrav i živ, i dolazi nam opet koji put. Hoću. To hoće nam ovako. Hoću. I vidit ćeš da ćemo godini zapamtiti da si živa i zdrava. Eto, ima da progutaš one riječi tam što si rekla. Dobro sine, dobro. Vidit ćeš da ćeš da živiš. Hvala tebi. Hvala ti. Hvala, eto i vama kad ste došli, eto, barem sam... Evo, tvoj Muhamed je kriv. Nije. Ne, pa ovako odmilja. A čiji si? Reće ti, ajdi. Ej, da nije što tu de. Aha. E, našla si ga. Maša, eto koji spasača. Maša. Gdje je Mina? Evo muze kravu. Muze kravu, Nana. Moja Mina, jesi vrijedna. Maša, ja. Pa bolje ja ti da udaraš tim nego ona repom. Pa ja muha. Ćura. Drži Bolan, drži. A nečka, majka, češi. Maš ova pita koji ispod sača. A dobro, što hajde da jedemo. Odo smo Mino dalje. A jebemo Bela, hajde. Odo smo Ibrido, odo smo dalje, odo smo... Kako se bi... Kome? Košticu Muhamedovu. Ja. Evo, zajmo. Maš ova mu jeka. Ja. Ovo je napornija, Egipta ima više. Egipta najviše ima. Eto. Pa ti mene iznenađuješ, znači i to radiš, svaka čast. Znaš šta? A tolike godine, sine. Maša moja. Moj sine, Boga mi više nema, izdala sam dobro. Šta sam ja mlađi snimio, kaže ne, prodali smo kravu, ne mogu most više. Mlađe je po 20 godina. Ja. Boga mi, svaka ti čast, aferi. Hajde da jedimo. Odbiljno. Idemo, Boga, daj, Boga. Hajde da naspem jednu fastu. Nemoj da nosamo, i hoćemo i snimati. Alaj manet. Alaj manet, srećno vam. Hajde Bog vam dao svako dobra, pa dođite nam opet. Amin. Samo zdravlja. Hajde. Samo zdravlja. Ja. Tako je si. Čuo sam sa Saharicom. Poslami ti tamo svoje i tamo. Ćao. Ne, Bog mu dao svako dobro. Ne, rodila majka svoju djecu dragu. Ajde, zlato moje, poselami tamo kako god uspita, ajde. Ajde, Bog vam dao, ajde. ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U 2 klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.